štita, međutim, zapravo izvorna boja boja polja štita je bila crvena i to je izvorno bio grb Ilirije, prvi put zabilježen u grbovniku Korjenić-Neurića iz 1595. godine, znači prvom hrvatskom sačuvanom grbovniku, nastalo na području Dubrovnika. Što je simbolika koja se krije iza ovoga grba, zapravo taj grb se odnosi na Blaženu Djecu Mariju, točnije Gospu Olovsku, koja je prikazivana upravo ovako, s polumjesecom pod nogama, to je ona poznata žena iz Otkrivenja, i dakle, tim zvijezdama iznad glave. Ovdje je ta Gospa Olovska prikazana s djetetom Isusom, a kao što ćete vidjeti kasnije, taj simbol se pojavivao tijekom 15. stoljeća na ugarskom novcu, tako da je bio u tom periodu isto tako dosta raširen. I naravno ta crvena boja odjeće Gospina Isusova lika je pretočena na boju polja štita, dok je mjesec i ta osmerokraka zvijezda također srebrena. Dakle, na ovom najstarijem grbu, takozvanom najstarijem grbu Hrvatske, imamo obrnutu situaciju. Plavo polje štita, srebreni polumjesec i zlatna zvijezda koja je šesterokraka, dok je na ovom primjeru osmerokraka. Dakle, došlo je do određene redukcije tijekom te povijesne uporabe. Evo, ta izvorna slika Gospe Olovske nije sačuvana, međutim, ovo desno je jedan novi prikaz, međutim ona je najvjerojatnije izgledala upravo ovako kako je prikazano u grbovniku Korjenić-Neurića s kraja 16. stoljeća i taj prikaz Gospe zapravo pripada skupini okrunjenih gospi, od jedan prikaz, to je primjer iz Njemačke, gdje ta zvijezda zapravo predstavlja simbol Svetog Trojstva, dakle tu imamo simbol goluba i u ovom njemačkom primjeru Gospu kruni Sveto Trojstvo. Dakle, ovdje su također neki prikazi iz drugih europskih krajeva, gdje Gospu kruni anđeli, a takav slučaj je i u primjeru Gospe Olovske. Dakle, kako je došlo do zapravo konstruiranja toga grba, bosanski franjevci su usporedo sa širenjem osmanlijske vlasti prema Srednjoj Europi zapravo pratili Osmanlije i zamjenjivali, to jest vodili su pasku o kršćanima u osmanlijskim krajevima. To im je dakle, omogućilo da dođu sve do Budima, a na području Ugarske je to štovanje Gospe već bilo duboko ukorijenjeno, kao što možete vidjeti na primjeru novca. Dakle, upravo Marija je uz ranog srednjeg vijeka bila smatrana zaštitnicom Ugarske i tako je ikonografski prikazivana. Dakle, upravo onako, kao što možete primijetiti, polumjesec, kao i na ovom prikazu Gospe Olovske. Dakle, tu je došlo do određenog spajanja domaćih tradicija štovanja Gospe Olovske u Bosni sa ovim ugarskim tradicijama štovanja Gospe kao zaštitnice Ilirije. Tako je Gospa zapravo bila prepoznata, to je zaštitnica Ugarske, tako je Gospa bila prepoznata kao zaštitnica Ilirije. Dakle, Ilirija tada nije postojala, to je bila jedna zamišljena zemlja, odnosila se na istočno-jadranske krajeve koji su obuhvaćali i Hrvatsku, i Dalmaciju, i Slavoniju, i Bosnu, pa čak i šire prostore. Dakle, nikada nije postojala, to jest u tom periodu nije postojala država Ilirija kao takva, tek je kasnije Napoleonovom intervencijom su nastale ilirske provincije, ali u daleko smanjenom opsegu. Međutim, iako ta zamišljena zemlja Ilirija, koja se tada zapravo pokušala realizirati slijedom kršćanske rekonkviste na kraju 16. odnosno početku 17. stoljeća, dakle nije realizirana, međutim ovaj simbol Ilirije je opstao u takozvanim ilirskim grbovnicima, a svi oni zapravo predstavljaju prijepis, odnosno kopije ovog izvornog grbovnika Korjenić-Neurića s kraja 16. stoljeća. Dakle, tu imamo više varijanti, možda čak i do 10-ak varijanti tog jednog te istog grbovnika, koji je isto vrlo zanimljiv, budući da je zapravo stoljećima predstavljao jedini heraldičarski izvor za naše krajeve i mnogi su iz tog grbovnika i crpili ilustracije za pojedine grbove. Također, taj simbol se koristio i na kartogratskim prikazima, a redovito je bio kombiniran sa jednim zamišljenim, odnosno imaginarnim grbom Bosanskog kraljevstva s ukrštenim zapornicama na kojima su crnačke glave. I na koncu dolazimo do 19. stoljeća, kada je slijedom ilirskog pokreta Ljudevit Gaj prepoznao ovaj simbol kao ujedinjujući simbol za sve ilirske zemlje i on je zapravo razvio jednu posebnu vrstu tumačenja gdje je povezao taj simbol polumjeseca i zvijezde sa drevnim Ilirima, s rimskim dobom,
to je simbolima koji su se i tada pojavljivali na rimskom novcu. Dakle, tako da je razvio teoriju da je taj simbol zapravo označavao sve ilirske, a to je njemu značilo i slavenske zemlje od Jadrana pa sve do Rusije. Međutim, i u toj varijanti je taj grb, doduše sa šesterokrakom zvijezdom, bio prikazivan gotovo neizostavno na crvenome polju i bio je naravno u kombinaciji, primjerice na ove dvije instalacijske zastave Bana Jelačića i Bana Šokčevića u kombinaciji s grbovima Dalmacije, Hrvatske i Slavonije. Može se reći da je zbog utjecaja ilirskog pokreta taj grb zapravo je nekoliko desetljeća imao status nacionalnog grba. Međutim, slomom ilirskog pokreta taj grb se povukao, jer na njegovo mjesto je došao grb Kraljevine Hrvatske kao hrvatski nacionalni simbol, ali je došlo do opet određene promjene u smislu da se taj grb polumjeseca zvijezde sada počeo tumačiti kao isključivo grb Kraljevine Hrvatske. Dakle, to je jedan zanimljivi obrat. Prvi istraživač koji je iznio takvo mišljenje bio Josip Brušmir 1904. godine, gdje on, dakle, s tom posvjesnom mišlju na polumjesec i zvijezdu kao simbol ilirskog pokreta pokušao protumačiti ta znamenja kao najstariji grb Kraljevine Hrvatske, pritom se pozvalavši na polumjesec i zvijezdu na novcu hercega Andrije s kraja 12. odnosno početka 13. stoljeća, gdje se također pojavljuju polumjesec i zvijezda, ali još uvijek ne kao grb, nego jednostavno kao simbol na novcu. Međutim, taj simbol nije bio toliko specifičan, jer ga nalazimo i na grbu, to jest na frizaticima, to jest novcu salzburškog nadbiskupa Eberharda. Dakle, zašto to nalazimo? Zato što je Andrija jednostavno kopirao novac ovog salzburškog nadbiskupa, koji je inače kovan u frizaku, i taj novac se u hrvatskom kontekstu zato je naziva hrvatskim frizaticima, upravo po tom gradu. Dakle, ovdje u gornjem lijevom kutu, desnom kutu vidite primjera korištenja polumjeseca i zvijezde sa plavim poljem, a osobito je recimo to karakteristično za razdoblje Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca, kasnije Kraljevine Jugoslavije, gdje je taj simbol zapravo predstavljao slovenske zemlje. U prvoj varijanti je tu bila jedna zvijezda, i to petokraka, iznad polumjeseca, a u drugoj varijanti su to bile 3 šesterokrake i zlatne zvijezde iznad polumjeseca. Pritom je taj broj 3 asocirao na grb grofova Celskih kao najznačajnijih feudalaca u slovenskim zemljama tijekom srednjega vijeka. I zanimljivo, krajnje lijevo imamo jednu rekonstrukciju takozvanog ilirskog grba iz 1935. godine sa plavim poljem, dakle zlatnom, odnosno žutom šesterokrakom zvijezdom i srebrnim polumjesecom. Pritom je možda na izbor tog plavog polja utjecao i tada aktualni grb Kraljevine Jugoslavije u kojem su ti simboli, to jest doduše 3 zlatne šesterokrakove zvijezde sa srebrnim polumjesecom također bile prikazane na plavom polju. I kao takav je na posljedku grb taj uvršten kao takozvani najstariji grb Hrvatske u stiliziranom krunu grba Republike Hrvatske, premda, ako se gledaju svi hrvatski zemaljski grbovi, taj grb predstavlja zapravo najranije nastali, čak izmišljeni grb, jer prije toga zapravo nema uopće takvog grba u tom kontekstu. Imamo grb, ali sa crvenim poljem, kojem su autori tog grba zapravo dali posve samovoljno tumačenje, povezavši ga sa ovim simbolom na novcu. Međutim, taj simbol na novcu još uvijek nije bio grb, nego jednostavno znamenje koje opet nije bilo specifično vezano za hrvatske krajeve. Tako da je po meni ovaj zbor tog takozvanog najstarijeg grba Hrvatske je vrlo diskutabilan. Čak bi se moglo reći da je to jedan povijesni falsifikat koji zapravo ne bi trebao biti na tom mjestu, ali dobro. I to nešto govori o tom vremenu kada je konstruiran grb, to je aktualni grb Republike Hrvatske, naime nakon desetljeća u kojima se heraldika nije razvijala i u kojem imamo recimo primjere takvih konfabulacija kao što je recimo taj takozvani najstariji grb Hrvatske, i nije čudo što je zapravo grb Republike Hrvatske konstruiran upravo na ovaj način. Zatim tu je zemaljski grb Istre, naravno to je poznata koza, međutim što se zapravo krije iza te koze, to je pravo pitanje. Naime, već sredinom 16. stoljeća imamo grb na kojem imamo samo naziv Isterreich, i to u jednom njemačkom grbovniku,
Dakle, tada Istra bila zapravo u sastavu zemalja Svetog Rimskog carstva izvan granica Ugarsko-Hrvatskog kraljevstva i zapravo bila je ispresijecana netačnim i habsburškim posjedima. Zanimljivo, na nekim od tih karata pojavljuje se lik satira, kao što možete vidjeti na ovom primjeru, dakle vinjeta sa likom satira s kraja 16. odnosno početka 17. stoljeća. Zapravo zašto je taj satir postavljen kao nekakav, recimo tako, simbol Istre, moglo bi se taj odgovor naći u tome što riječ satir predstavlja anagram riječi Istra. Dakle, anagrami su tada bili popularni kao, recimo, izvor zabave i možda upravo taj satir predstavlja Istru u tom kontekstu naziva Istra, kao što možete vidjeti na ovom grbu iz sredine 16. stoljeća. Kasnije taj lik zapravo dobiva taj životinjski oblik koze, kao primjerice na ovoj gravuri iz 1625. godine, gdje lav stoji nad nekom rogatom životinjom koja je mogla biti koza i jarac ili nešto slično. Potom taj grb ulazi i u okvir takozvanog velikog grba Mletačke republike. S kraja 17. stoljeća nalazimo ga i u kartografskim dijelima opet u jednoj kolebljivoj varijanti, što opet ukazuje da taj grb nije bio konkretno određen, nego zapravo predstavlja jednu konstrukciju. Dakle, ovdje vidite te usporedne likove satira i još jednu ilustraciju ovog ilustratora Mateusa Merijana Starijega, gdje ovdje zanimljivo imamo te satire, faune i jarce, koze i tako dalje u nekom bukoličkom okružju. Evo još za kraj grb Dubrovnika, on je također prepoznatljiv, dakle odnosi se na ove plavo-crvene grede u okviru stilizirane krune grba Republike Hrvatske i opet te grede vuku svoje podrijetlo od Habsburgova, od Arpadovića, odnosno njihovih nasljednika Anžuvinaca. Naime, 1348. godine, kada je sklopljen Višegradski sporazum, Dubrovačka republika je zapravo postigla autonomiju, svojevrsnu samostalnost u odnosu, počela je priznavati vlast ugarsko-hrvatskih kraljeva, ali je zadržala svoju samostalnost i imala obvezu koristiti tadašnji ugarski kraljevski grb, a to je zapravo upravo ovaj grb sa gredama. Dakle, u ovom schematskom prikazu možete vidjeti taj razvoj. Naravno, Dubrovnik je koristio neka druga znamenja, primjerice lik Svetog Vlaha kao svog nebeskog zaštitnika, zatim ovo slovo R i tako dalje. Međutim, od Mohačke bitke 1526. godine Dubrovnik počinje dosljednije koristiti upravo ovaj grb sa gredama, s tim da u dubrovačkom slučaju te grede najčešće imaju obrnuti redoslijed. Dakle, umjesto crveno-srebrenog slijeda imamo srebreno, odnosno bijelo-crveni slijed, kao što možete vidjeti na ovim primjerima, a u prvoj polovici 17. stoljeća također dolazi do određene promjene u smislu da se ove bijele grede ili srebrene grede počinju tumačiti kao rijeke. Naime, kao što su se i ove grede u ugarskom grbu počele tumačiti kao 4 najznačajnije mađarske rijeke, tako su se u toj humanističkoj modi i ove srebrene grede u grbu Dubrovačke republike počele tumačiti kao dubrovačke rijeke, što naravno nije imalo nikakvog temelja, međutim, očito se ta praksa zadržala, tako da, recimo, u ovim ilustriranim dijelima te srebrene grede ponekad postaju valovite, to prikazuje se kao rijeke, a na ovom primjeru iz jednog gospinog časoslova splitskog plemića Matija Albertija imamo upravo izričito opisivanje tih greda kao rijeka. U arhitekturi se taj grb prikazivao sa glatkim i valovitim gredama. I na posljedku, krajem 17. stoljeća, te srebrene grede dobivaju taj plavi emalj. Tijekom 18. stoljeća to postaje evidentno, kao što možete vidjeti na ovim primjerima, tako da danas imamo plavo-crvene grede u stiliziranom kruni grba Republike Hrvatske kao primjer dubrovačkog grba, a s druge strane imamo crveno-srebrene grede u ovom prvom i četvrtom polju raščetvorenog štita Dubrovačko-neretvanske županije. Tako da zapravo danas u heraldičkoj praksi Republike Hrvatske jesu prisutne obje varijante. Evo, to bi bilo sve što se tiče ovih 6 grbova.